Prirodoslovni muzej je primjer kako se muzejska ustanova pretvara u pravu kulturnu kreativnu industriju, u motor ukupnog gospodarskog i društvenog razvoja i tako mijenja perspektivu kulture koja se doživljavala kao potrošač. Kultura je sposobna proizvesti vrijednosti i otvoriti perspektive, istaknuo je pročelnik Upravnog odjela za kulturu, sport i tehničku kulturu Valerij Jurešić. Povodom odobrenja 4 velika projekta koji će biti sufinancirani sredstvima EU fondova sa 7 milijuna i 700 tisuća kuna. Izvorni proračun za kulturu Primorsko-goranske županije u ovom mandatu koji sada započinjemo je oko 40 milijuna kuna. Mi smo do sada već ugovorili dodatnih sredstava iz europskih fondova 84 milijuna kuna. Dakle, mi smo više nego utrostručili proračun županije za kulturu već sad na samom početku mandata. Prirodoslovnom muzeju Rijeka odobreno je sufinanciranje projekta KRAS Klaustra Plus, Living on the Karst Age i kulturno-turistička ruta putevima Frankopana. Naš će muzej kroz odobrenih nešto više od 2,5 milijuna kuna urediti najveći dio novog stalnog postava u Kaštelu Zrinskih. Taj novi stalni postav u Kaštelu Zrinskih zapravo će prezentirati prirodne vrijednosti, prirodu i suživot čovjeka i prirode u Gorskom Kotaru na jedan potpuno nov i drugačiji slojevit način. Županija će kao prijavitelj projekta uložiti još dodatnih 1,5 milijuna kuna u Kaštel Zrinskih kroz uređenje interpretacijskog centra koji će omogućiti smještaj novih sadržaja i multifunkcionalne dvorane. Uredit ćemo poučnu stazu na području Platka koja će biti usmjerena prema različitim tipovima posjetitelja, od obitelji s malom djecom, preko organiziranih grupa predškolske i školske djece, umirovljenika i rekreativaca, tako da će u različitim slojevima biti prisutna ta interpretacija prirodnih vrijednosti krša na Platku. Nastavlja se i projekt prekogranična destinacija kulturnog i zelenog turizma Klaustra Plus, koji u fokusu ima kasno-rimski unutarnji obrambeni sustav, čiji se arheološki ostaci protežu između Rijeke i Posočja u Sloveniji. Kroz nove projekte muzej će zaposliti 3 stručne osobe.